Matematici smo obilježavali broj dana pi, a obilježavali smo ga tako što su bile dvije radionice. U prvoj radionici su bila natjecanja tko zna više znamenaka broja pi, a u drugoj su znamenke broja pi stavljali u kružiće. Bilo je veoma lijepo zato jer smo bili podijeljeni u grupe. Cause you make me feel like I've been locked out of hell.